Bogati nikada ne krive druge za svoj neuspjeh. Preuzimaju odgovornost za vlastite odluke i rezultate. Ne donose financijske odluke na temelju emocija, već koriste strategiju, analizu i dugoročno planiranje. Nikada ne ovise samo o jednom izvoru prihoda, već uvijek traže načine za diverzifikaciju svojih financija. Ne troše novac na stvari koje im ne donose dugoročnu vrijednost. Radije ulažu u imovinu nego u obaveze. Ne zanemaruju učenje i rast. Bogati ne prestaju usavršavati svoje vještine i širiti znanje. Ne okružuju se negativnim i toksičnim ljudima, biraju društvo koje ih motivira i potiče na uspjeh. Nikada ne misle da su već dovoljno pametni. Stalno traže nove perspektive, informacije i prilike. Ne traže brza rješenja za bogatstvo. Razumiju da je izgradnja financijske stabilnosti dugoročan proces. Ne ignoriraju važnost ulaganja. Bilo da se radi o dionicama, nekretninama ili poduzetništvu, uvijek traže načine da im novac radi za njih. Ne rade samo za novac, već razmišljaju kako novac može raditi za njih kroz pasivne prihode i investicije